Poštovani Facebookovci, vidim da se osjećate prevareno, razočarano, izdano. Vjerujte mi, ja se osjećam isto, jer oni koji su nas uvukli u sve ovo, žele nas uvući i dalje u federaciju, dakle da Europska unija bude po uzoru na Ujedinjene Američke Države. Time nestaje hrvatska zastava, gdje ste se svi grozili zašto smo prekrižili hrvatsku zastavu. To smo samo htjeli pokazati kako će biti jednoga dana, ako bude po njihovom. Dakle, neće biti hrvatske zastave, neće biti hrvatskog jezika, neće biti hrvatske tradicije, bit će jednostavno Europska federacija, gdje će naravno pravdu i zakone krojiti oni najjači. Dakle, ako ne želite da se to događa, izađite na izbore, zaokružite broj 6, na listi broj 6, za onoga koji je do sada i koji će u buduće braniti vaše interese. A što se tiče eurozone, kako Hrvatska nije bila spremna ući u Europsku uniju, tako isto sada nije spremna ući u eurozonu. Zato ću se ja u Europskom parlamentu zalagati da se ugovor promijeni i da države uđu u eurozonu jedino ako to žele i kada to žele.